Predstavu smo napravili ovdje na Markovom trgu da rezimiramo ovaj tjedan koji je bio iza nas. Kao što znate, prošlu subotu gospodin Penava imao dugoresi skup. Vidim da niko od vas ne može pobrojati te ljude ko je bio, što je bio na tom skupu. Evo ja ću vam samo rezimirati. Na tom skupu koji je trebao biti centralni skup je bilo 4 predstavnika županijskih organizacija i bila su 4 saborska zastupnika. Čisto o tome da imate, da pobrojite ljude što je bilo tamo. Vidim da se gospodin Penava u ovom zadnje vrijeme dosta stalno se poziva na statut, a ja sam ovih dana jako puno na terenu i sa svim se ljudima i izaslanicima i predsjednicima županijske skupštine. Kao što znate, ovdje oko mene su i izaslanici. Gospodin Dretar, saborski zastupnik, bivši, gospodin Peternel, moj zamjenik, gospodin Ivka, Karlovačka županija, gospođa Branka Lozov, tvorac našeg programa, članica predsjedništva, izaslanici iz Zagreba, gospodin Čabe, saborski zastupnik. Pričao sam puno s ljudima i došao sam ovih dana do jednog zaključka koji ću vam sada iznijeti. To je ujedno i prijedlog moj i moj dio mog programa za predsjednika Domovinskog pokreta. Ova situacija koja je sad danas, ja imam većinu, to je već sad jasno, gospodine Penavi, vidim, čuo sam danas na presici da je vrlo kiselo komentirao sve događaje. Ja ne želim ovako pira u pobjedu. Odmah ću reći zašto. Ja ću dobiti 65-70 glasova na ovim izborima i u redu. Ja ću prihvatiti tu časnu dužnost, jer mi moramo nastaviti tamo gdje smo stali. Moramo naših 10 stupova, moramo gledati za dobrobit naših ljudi, da unapređujemo neke stvari. Međutim, biti predsjednik organizacije od 10.500 ljudi sa 65 ili 70 glasova mislim da nije časno i da nije moralno. Ja ću, znači, nakon izbora, kad budem pobjedio u subotu, odmah ću pokrenuti promjenu statuta. Statut ćemo demokratizirati. Statut, sljedeći izbori, koji moraju biti vrlo skoro, moraju biti po principu jedan član, jedan glas. Istog razloga, pozivam sve članove Domovinskog pokreta, pa i moje protokandidate, moje Igorove, znači. Nek ostanu u Domovinskom pokretu, nek ne idu nigdje. Znam da imaju nezavisnu listu Ivan Penava i znam da imaju pričuvni položaj. Pozivam ih da ostanu, da se kandidiraju na tim izborima gdje će svi članovi, a ne neki rukopoloženi članovi koji su, tu ima krasnih ljudi, međutim, kao što znate, ima jako puno stvari koje nisu do kraja jasne nikome i nisu objašnjive. Ne može se sve statutom objasniti kao što kaže naš predsjednik. Da ostanu u stranci i da se kandidiraju. Nek se kandidiraju svi skupa. I da vidimo kako diše stranka i taj koji pobjedi na takvim izborima, nakon ovih izbora koje ću ja pobijediti u subotu, taj će biti pravi predsjednik Domovinskog pokreta.